Pozdravljam prvog gosta, to je politički analitičar gospodin Ivica Reljković. Dobar dan i dobrodošli. Hvala, dobar dan. Krenimo prvo s HDZ-om, pa ćemo onda na Bandića, koalicijske partnere i ostalo. Ovo je, Hrvoje sjajno rekao, jedna vrsta već viđenog deja vu. Sjećate se nakon europskih izbora, čekali smo analize, nismo ih dočekali, sada opet ih čekamo. Izgleda da ih ni oni nisu dočekali, sudeći po odgovorima. Ne samo to, mislim da po govoru tijela ministara zapravo jasno možemo iščitati da se oni bore protiv analize. Oni se bore protiv onoga što bi analiza mogla pokazati. Znači, da čekaš analizu, da želiš analizu, drugčiji bi bio govor tijela. Oni odbijaju određeni dio realnosti koje bi ta analiza mogla donijeti. Tako da ja ne znam i da je bude, hoće li ostati u ladici, izvan dosega da dođe do racija što se događalo. Mi koji nismo članovi HDZ-a, mene ne zanima da li će oni ikad shvatiti to. Dakle, mi ne možemo govoriti o njihovim greškama u smislu da li je to dobro ili loše, jer nisam član pa me to ne zanima. Mogu govoriti samo da li su radili poteze koji su dobri ili loši za rezultat. Znači, rezultat se zove na europarlamentarnim izborima u onom trenutku slabog SDP-a biti jači od SDP-a. Rezultat nije pokazao u konačnoj brojci, dakle u smislu mandata, da su jači. Po glasovima da, ali to je jednostavno psihološki postalo nerelevantno kad je SDP uspio doći do četvrtog mandata. Što se tiče rezultata predsjedničkih izbora, njihov zacrtani rezultat je bio pobjeda. Pobjeda nije ostvarena. Znači, oni se s tim znaju ili ne znaju suočiti, mi možemo gledati zašto. Dakle, postoji čitav niz loših poteza zadnjih barem dvije godine koji su rezultirali gubitkom izbora Kolinde Grabar-Kitarović. Da, s druge strane, premijer Plenković iz Parize poručuje da bi on imao sluha za nešto što je eventualno njegova vlada radila pogrešno, jer on uvijek razgovara o vladi, da mu se daju argumenti. I da nema argumenata da njegova vlada ide u bilo kakvom pogrešnom smjeru ili drugačijem od onoga koji je zacrtan planom i programom. Što vi kažete na to? Jasno mi je. Ono što čini vladu i njezine poteze, i kad je potez čak, ne moram reći dobar, može biti korektan, može biti iznad one crte nule u plus, on još uvijek ne mora biti natpolovično željen. On još uvijek ne mora biti, da pače, neki bolni rezovi da radi još bolje, mogu biti ponovno dakle, uteg za dobivanje izbora. Dakle, neke poznate, odnosno, postoje primjeri jakih reformskih vlada koje su pale baš zato što su bile jake reformske i radile ono što zovemo bolne rezove. Znači, argument, ja kao vlada radim dobro, i argument koji pokriva 25 do 30% biračkog tijela koji ti na tome čestita. Što ćemo sa 70 do 75% biračkog tijela? To je problem kada ideš u izbore gdje završava 1 na 1. Kad ideš na parlamentarne izbore, ideš na relativne izbore, ideš na izbore gdje s 25% dobivaš određeni broj mandata koji može biti najveći. Relativna pobjeda, ne apsolutna. Kad ideš na izbore gdje će završiti samo sa vrhom jednim, ideš na izbore u kojima trebaš dobiti 50% plus jedan glas. Znači, vlada ne pokriva taj prostor. Znači, njihove analize su suočene s problemom što imaju kolosijek koji se zove vlada, što imaju neriješene unutar stranačke izbore pa imaju kolosijek koji se zove stranka i što imaju vrlo brzo, ova godina je parlamentarnih izbora, treći kolosijek koji se zove parlamentarni izbori. Sva tri kolosijeka, sad su jedan izgubili, ovaj predsjednički, dakle sva tri kolosijeka su tako međusobno ovisna da izazivaju čak i konfrontacije. Znači, neovisno da izazivaju sinergiju, nego čak i konfrontacije. Sve što radiš u vladi može ti biti minus za parlamentarne izbore, jer jednostavno vlada ne pokriva, ponavljam, maksimum. Da. Isto tako, sve što radiš da bi spasio vladu, i tu je problem Andreja Plenkovića kojeg on ne vidi. Spašavanje vlade preko Milana Bandića, spašavanje vlade na kraju krajeva preko HNS-a,
riskantan potez, potez koji je urodio time da dobiješ udarce, s druge strane da je zapravo ta većina kompromitirana time što je jedna grupa zastupnika išla u izbore sa sasvim drugom porukom. Znači, ja neću biti general poslije bitke, zato moram ponoviti neke vlastite rečenice. Najbolji trenutak za parlamentarne izbore bio je trenutak kada je Andrej Plenković zahvalio MOST-ovim ministrima. Tada je bio čisti trenutak, pobjednički trenutak i trenutak na kojemu niko ne bi zamjerio. Sve lančane reakcije koje su se dogodile od razlaza sa Štirom, razlaza s nekim stvarima unutar HDZ-a bi vjerojatno bile, ne bi se dogodile, odnosno bile potpuno drugčije. I sad, nakon spašavanja vlade kroz HNS, ponovno ti fali i moraš raditi s Milanom Bandićem. Milan Bandić, to je ponovno, ja neću uopće gledati šta mu radi DORH, šta mu radi bilo ko, dakle, nego što on radi samom sebi. Milan Bandić, osim zagrebačkih izbora, on vrši nasilje nad ostalim izborima da bi dokazao da ne može preći prag. On nije prešao u biti pravi prag niti na jednim nacionalnim izborima, jer svaki put je to bilo u kombinaciji ili s reformistima ili nekim nezavisnim gradonačelnicima. On sam nije u vlastitim zagrebačkim jedinicama prešao prag. Dakle, to je dokazano kroz ono što je on pokušavao. Ne može vas takav čovjek u gradu Zagrebu na izborima koji nisu za gradonačelnika povući bilo kamo. Može vas svući dolje. To im je analiza gotova. Dakle, ne moraju dalje ići. Možemo još par stvari i analiza je gotova. Da, Milan Bandić i Kolinda Grabar-Kitarović, ispostavilo se na kraju da je Milan Bandić bio teret u Zagrebu. Kao što ste sami rekli, HDZ nije polučio ni približno na rezultat s kojim bi trebao biti zadovoljan s obzirom da je to glavni grad. N1 televizija doznala je da je gospođa Ana Komparić-Devčić izašla iz kluba zastupnika Milana Bandića. Mislite li da će to biti jedini slučaj ili da će toga biti još? I je li sirenski zov sad da, ide ne prema SDP-u? Ali ne znam, ali refleks je refleks. Dakle, vi vidite da netko gubi u nekakvoj perspektivi, promatrate odakle ste došli, da gubi, a strana negdje gdje biste pripadali dobiva. Znači, hoće li biti još takvih reakcija, ne znam. Ali to je dodatni teret vladi, odnosno većini koju treba držati HDZ. Jer zapravo bi trebao motivirati ostanak. I sad je paradoks. Onaj tko radi uteg i za sljedeće parlamentarne izbore, jer će do tada biti vidljiv kao tvoj saveznik, ti ga moraš spašavati da bi spasio sebe. Znači, jer definitivno HDZ-u, za razliku od ranijih vremena, HDZ-u ne odgovaraju izbori idućih nekoliko mjeseci. I zbog najjače karte na koju Andrej Plenković zna igrati, međunarodna politika, dakle u ovom slučaju europska zapravo politika, a mi predsjedamo tim tehničkim momentom, imamo neke i druge šanse, jest tehnički ste dobili predsjedanje, ali ako možete nešto dobro odraditi, nije loše odraditi za zemlju. Znači, on to ima u ovom trenutku i njemu izbori ne odgovaraju, zapravo ne odgovaraju niti zbog ovog, kao i nakon europarlamentarnih, psihološkog rasta, ne samo u brojkama. Dakle, vama rast, ako imate trend, ako vam se pokazuje pozitivan trend, vama rast može početi rasti još, odnosno rast vam se može događati upravo objavom izbora. Dakle, jako bi riskantno bilo reći, ne znam, HDZ-u za par tjedana ili mjesec dana idemo u izbore. SDP još odnosno sve oko njega je u homogenoj situaciji da bi samo rado dočekali da se dogodi takav trenutak. I sad, da, sad je pitanje koliko će nekakvih ljudi čiji su mandati potpuno irelevantni za budućnost, jer neće ih dobiti. Neće ih dobiti ni kroz... Dakle, neće ni SDP prihvaćati te ljude na način da dođete k nama, bit ćete prvi na listi. Nećete. Dakle, SDP-u bi to štetilo. SDP može sjediti i promatrati što se događa s Bandićevim klubom, ali ne uzimati. Ali ono se događa prirodno i mi ne znamo koliko će takvih reakcija. Da. Dvije su stvari ovdje nejasne. Mislim, nisu nejasne, nego nisu iskomunicirane što se HDZ-ovaca tiče. Prvo, samo je Ivan Anušić, što je možda bio interni dogovor, rekao da je odgovorna i predsjednica i svi ljudi oko nje, jer predsjednica je vodila zemlju u okviru svojih ovlasti, naravno 5 godina. Dakle, trebalo bi napraviti neku revaluaciju, odnosno evaluaciju njezinog mandata, broj jedan. A broj dva je dovoljno da se porazgovara s ljudima pa da se vidi da su mnogi glasali protiv, a ne za, mislim, Zorana Milanovića. Tako da bi to također bio jedan smjer oko kojeg bi HDZ trebao razgovarati, zar ne? Da.
Da je HDZ prije 2-3 godine tražio protukandidata na ljevici koji bi im dobro došao da ga može lakše pobijediti, možda bi upravo išao na Zorana Milanovića zbog onog svega što se u kampanji pokušavalo, loš premijer, loši rezultati zemlje u tih 4 godine njegove premijerske pozicije itd. Međutim, pokazalo se da ni to nije dovoljno. To znači kakvi su tvoji rezultati u tvojih 5 godina rada na toj funkciji. I opet, dakle, kao i u sportu, u nogometu, osim neriješenog rezultata koji te vodi u ponavljanje utakmice i treći krug, netko mora dobiti, netko mora izgubiti. Dakle, kad pogledamo kako je kreirana pozicija predsjednika države, nju je zapravo iznimno teško zadržati. Zato što su ulazna obećanja nerealno golema da bi privukli pozornost birača. Nerealno, potpuno izvan čak uzet ću onu sintagmu izvan pameti. Da vi obećavate da ćete voditi državu, a nemate nikakvu ovlast, vi ne vodite državu. Dakle, to nije predsjednik koji dolazi na Pantovčak da bi vodio državu. Najbolja, dakle, funkcija je skrojena po Stipi Mesiću. Njemu je, jer je bio i predsjednik vlade, i predsjednik sabora, i predsjednik onog predsjedništva u ime Hrvatske. On je ispunio vrh funkcije. On se izvrsno u tim cipelama i tom odijelu snašao i on je potvrdio mandat. On nije pravio problem od svog, jest da ima ono obećanje da se vrati sve novce, a to nisu vratili novci izvana, ali on nije pravio takav problem kakav su željeli neki drugi. Dakle, i Ivo Josipović i Kolinda Grabar-Kitarović dolaze u tu funkciju, u tuđe cipele. To nisu njihove, oni nisu ostvarili prethodne političke vrhove i oni se tu bore da će nešto golemo napraviti za zemlju. Nisu napravili to. Zoran Milanović, da tu završimo. Zoran Milanović od svih najbolje paše ovoj funkciji jer je bio premijer, ali samo u slučaju da se ne poziva na to da će on sad voditi državu. I on je za sad izvrsno komunicirao. Ne, smanjena razina ovlasti, odnosno smanjena razina fiksacije na ovlasti. Nemam ih, neću voditi državu, neću se petljati vladi, neću. On je obrnuo pilu i on prvi ulazi u mandat bez glomaznih obećanja i možda baš zato pobjeđuje. Dakle, HDZ je računao, imamo kandidata koji je bio loš premijer, sad ćemo mu to vratiti, a on je rekao, ok, ali ja uopće ne idem to biti. I tu ih je na neki način razoružao. I ponavlja, dakle, sad je pitanje, ide li HDZ ne s analizama ili bez analiza. Hoće li oni napraviti svoje analize? Njihov problem. Analize su za neke stvari kod njih vrlo jednostavne. Žele li uopće vidjeti analize? Ako ne žele vidjeti analize, čekat ćemo vrlo zanimljive parlamentarne izbore. Da, i unutar stranačke. Da. Htjela sam samo reći, kako vam zvuči ona rečenica što znači tvrda kohabitacija? Milanović kaže da to ne zna znače. Je li vam to malo neobično od premijera Plenkovića koji... Da, to je dio onoga gdje je izrečeno bez analize. Stil. Da, evo, to je izrečeno bez analize. Dakle, postoji nekakva sad na prvu loptu situacija koja kaže, aha, sad će Andreju Plenkoviću odgovarati tvrda retorika da zadrži desno tijelo, desni HDZ, da pokaže da nije otišao od centra lijevo. Međutim, mogu mi se dogoditi vrlo loš scenarij, jer Zoran Milanović nije ušao u ulogu da se svađa, da kaže, ok, neka on radi šta god hoće tvrdo, ja ću sjediti na Pantovčaku i šutjet. Što bi Andreju Plenkoviću značila tako? Ja nisam šef države, ja sam predsjednik države koji nema ovlasti, pa evo, šutjeću, nek Andrej Plenković napravi tu tvrdu kohabitaciju idućih pola godine. Kako će se Andrej Plenković boriti protiv čovjeka koji ne pristaje na borbu? Znači, potpuno pogrešno. Dakle, je izlazak u nešto da bi što? Spašavao stranačke izbore na idućih nekoliko mjeseci. Da, kao da se od njega očekuje sad Zoran te trzavice s Milanovićem da pošalje poruku Zoran desnijem krilu. Zoran Milanović je njima poslao poruku u izbornoj noći. Gesta koju je on napravio za ustavljanje zvižduka nije naučena, nije pripremljena. Ona je bila trenutna i zapovjedna. On je publici koja je naučila da se upravo događa mi ili oni. On je tom gestom pokazao da on više ne spada u prostor mi ili oni. On je zabranio zvižduke. Provrtite njegovu reakciju. Ona uopće nije bila glumljena na način dobro, ali evo zviždite. Ona je bila zapovjed, ne razumijete. Kao da je rekao svojim bivšim
jer sad neće više ni formalno biti, ali već od 2016. zapravo nije pravi član SDP-a, čak su neki za njega platili članarinu. Znači, on je rekao, vi ne razumijete da ja to više nisam tom gestom. E, to je poruka koju treba razumijeti HDZ. On uopće ne ide na ono što oni računaju, odnosno računaju na prošlost koja više ne postoji. Bez obzira da li će oni vraćati nazad njemu koliko god je bio loš premijer. On nije više premijer. On je predsjednik države koji čak ne želi prenaglašeno koristiti ovlasti. To je obratno od onoga što je poručivala Kolinda Grabar-Kitarović. I te cipele bi trebali sad svi shvatiti u koje ulazi Zoran Milanović. Dakle, mi njega pratimo, vidjet ćemo što će biti. Ali on zaista ne najavljuje niti čak razinu. Ja ne vidim da on uopće ide na razinu da će sad pokupiti pola ljudi iz SDP-a u svoj, na Pantovčak u svoj tim da bi nekom dijelom ruke pomagao SDP-u. On je rekao, ne, stranke, prihvaćam sve stranke, stranke su stranke. Dao je neki vjetar u leđa. Hoće li to Bernardić i SDP znati iskoristiti, njihova stvar. Ali ja ne vidim njegove poruke kao nešto gdje će on nastaviti proizvoditi njima vjetar. Da, iako bi to bilo neobično, zato što svaki predsjednik, ako se vratimo unatrag, je krčio put, sjetite se, svojoj stranci da bi nakon toga došla na vlast. Zato što su predsjednici radili pogrešnu ulogu. Sjećate se? Tako da, je. Tako. Ponavljam, zato što su predsjednici radili pogrešnu ulogu. Ivo Josipović, kad je to išao biti u onom ambijentu, rekao za crvenićemo Hrvatsku. Sjećamo se toga. Šta se dogodilo? Pobjeda HDZ-a. Prvo njihova, ali nakon toga HDZ-a zaplavili su. Znači, pogrešna uloga. To se ne radi preko te uloge. Mislim da Zoran Milanović razumije i da je zato ponavljao da neće neke od ovlasti, odnosno da ih neće tumačiti ono što sam ja više puta zadnjih dana potencirao monarhistički. Neće se praviti kao onaj ko krči neke stvari drugom. Dakle, on se izričito poziva na to da će biti onaj koji će se pridržavati Ustava i zakona. Vidjet ćemo da li je to zaista nešto u čemu se HDZ u svojim analizama mora pripremiti da se na takvog predsjednika kojim uopće ne želi biti konfrontiran. Gospodine Nedeljković, hvala vam na gostovanju i hvala na analizi.